Porodica Alena Karića prije 20 godina pokrenula je malu porodičnu manufakturu u sklopu obiteljske kuće i od samog početka su vjerovali da će uspjeti. Nakon toliko godina, trud, rad i zalaganje se isplatilo, pa tako danas, osim za domaće tržište, rade i za nekoliko firmi u inozemstvu. Suludo, jel da, da se odlučite i da kažete da radite najzahtjevnije proizvode za svjetsko tržište, ali evo, sve je moguće. Među ostalim, jedini u regiji proizvode i šiju odijela italijanske marke. Razvili smo proizvodnju muških odijela, talijanskih muških odijela. Danas je tu Armani. Dvije godine užasnog odricanja na tom programu. Reći ću da fabrika odijela se ne pravi svugdje i pogotovo zahtjevno italijansko odijelo. Moram reći da ga niko ne proizvodi u Bosni i Hercegovini. Za kompletiranje odijela potrebno je blizu 400 operacija i 35 vrsta peglanja. Ja radim na našivanju Armani Kragne, zahtjevno je, teško je, ali mi uspijevamo jer je ovo teža proizvodnja i nadamo se da ćemo uspjeti u ovome. U ovoj kompaniji se proizvede 150 odijela dnevno. Prije svega, znači, potrebna je dobra priprema da se uradi. Znači, u suštini ono priprema, krojenje, naravno, znači proizvodnje, poslije proizvodnje ide ovdje peglanje i sve ostalo. Znači, svi u suštini segmenti su jako bitni za proizvodnju jednog dobrog odijela. Znači, sve je jednako važno. To je nekakav jedan lanac u kojem smo svi jednako bitni. Dino Mrkanović je jedan od 300 radnika ove firme, među kojima je veliki broj mladih ljudi koji namjeravaju graditi budućnost u Bosni i Hercegovini. Ja sam tu već neki 6 godina radim i ovo je moj prvi posao, na primjer. I onako kad sam tek došao, bilo je malo čudno, znaš, naviknuti se na tekstil, ali moram reći, ja sam iskreno zadovoljan. Pošto je sad neki trend, mladi ljudi odlaze vani, evo ja sam jedan od onih koji apsolutno ne želim da idem vani.